Best Buy Award je prvi certifikacijski program koji je tvrtka Axios provela, znači na hrvatskom tržištu i za kojeg je razvila jednu posve novu metodu istraživanja tržišta, to jest DeepMa se zove, to je Deep Mind Awareness, i na temelju iskustava koje smo stekli sa Best Buyem je razvijen Qdal. Riječ je dakle o posve novom certifikacijskom programu imenovanom Qdal, što je kratica za Quality Medal, dakle medalja za kvalitetu, koji po nekim svojim elementima je jedinstven na svjetskom tržištu certificiranja. Dakle, ono što Qdal novo nudi na hrvatskom, ali i svjetskom tržištu certificiranja je nekoliko stvari. Prva stvar je da se on isključivo koncentrira na kvalitetu i samo kvalitetu. Znači, on ne gleda neke druge elemente kao što su to primjerice cijena ili kao što je to recimo brand ili neke druge stvari, nego isključivo i samo kvaliteta. Druga stvar je da isključivo se ocjenjuje na osnovu mišljenja i iskustva potrošača. Dakle, ne na osnovu žirija, ne na osnovu nekakvih testiranja, nego na znanstvenim istraživanjima tržišta i na mišljenjima potrošača. Qdal nije nikakva franšiza, znači nije licenca, ta medalja nije došla izvana, nego je u potpunosti razvijena u Hrvatskoj od strane hrvatskih stručnjaka i trenutno je spremna ne samo za hrvatsko tržište, nego i za međunarodno širenje.